Zrcalu tjedna naše TV razgovaramo o tomu hoće li se na jesen održati izbori u Mostaru, te o europskoj perspektivi Bosne i Hercegovine nakon predaje odgovora na upitnik Europske komisije. Novinari Boris Čerkuć i Faruk Kajtaz, te predsjednik Mostarskog gradskog odbora HDZ-a BiH Damir Džeba analizirat će problem promjene izbornih pravila za Mostar i hoće li Mostarci na jesen napokon moći izabrati novu vlast. U drugom dijelu emisije razgovaramo o tomu što za građane Bosne i Hercegovine znači predaja odgovora na upitnik Europske komisije. Je li riječ o još jednoj paradnoj aktivnosti političara ili je to ipak korak naprijed za našu zemlju? Emisiju uređuje i vodi Jurica Gudelj.